Autopromet Sisak je u 2016. svojim autobusima prevezao više od 2 milijuna kilometara i pritom ostvario prvu dobit nakon 2007. u iznosu od 845 tisuća kuna. Prihodovali su 23 milijuna kuna, a broj prevezenih putnika se povećao u odnosu na 2015. za više od 53 tisuće putnika. Samo neki su to od pokazatelja poslovanja te sisačke tvrtke, koje je pozitivno poslovanje u 2016. omogućilo kupnju dva nova midibusa putem operativnog leasinga za prijevoz putnika i školske djece. Moram priznati da sam izuzetno ponosan na ova dva minibusa koje smo kupili, koji će povećati znatno sigurnost prijevoza naših putnika, kvalitetu putnika, smanjit će zagađenje okoliša. Ovi suvremeni autobusi su opremljeni podnim grijanjem i automatskom klimom i dio su obnovljenog voznog parka. Naime, punih 10 godina Autopromet nije kupio niti jedan autobus, no sada je u Autoprometovom voznom parku sveukupno 15 novih autobusa u prepoznatljivim bojama grada Siska. Sam Autopromet nakon dugo godina doživljava svojevrsnu renesansu, koja je vidljiva ne samo u financijskim pokazateljima, znači da nakon 10 godina posluje sa dobitkom, da se netko brine o vozačima, kako oni izgledaju, kako se ophode, kakva su njihova prava, da li su im na vrijeme isplaćene plaće kao i svim drugim djelatnicima. Netko se brine i o krugu Autoprometa, hoće li ljudi dolaziti u blatu ili će dolaziti po novome asfaltu. A ono što naravno građani najviše i najbolje osjećaju su novi autobusi koje smo, zahvaljujući kreditu EBRD-a i zajedničkom projektu, nabavili zajednički sa novim softverom koji će nam omogućiti primjenu S-kartice koja dugoročno gledano će postati jedna gradska kartica. U Autoprometu ističu i kako je 2016. u odnosu na godinu prije u užem i širem gradskom području prevezeno 10% radnika više s mjesečnom radničkom kartom. Mijenjaju se trendovi, ljudi se više voze autobusom. Sigurno je tome pripomoglo i povećanje kategorije, dakle subvencija. Podsjećam, nezaposleni imaju određen broj vožnji besplatno, umirovljenici imaju 3 kune, invalidi i socijalne kategorije isto tako imaju besplatno. U linijskom prijevozu smo prevezli 2016. godine 1 330 000 putnika. Osim toga, prevezli smo preko 200 000 putnika koji su učenici osnovnih škola koje vozimo posebnim autobusima. Ukupno oko 1 600 000 putnika smo prevezli. Ono što je sad pred nama je svakako ponovno razmatranje svih linija. Uveli smo novu liniju koja je po meni pun pogodak i svi stanovnici Zelenog brijega su je dočekali sa veseljem. Sada sa policijom pregovaramo oko toga da nam dozvole da uvedemo liniju koja će od gradske tržnice ići na ulicu Ive Rukavina Siđe, dakle u Tomčev put, zatim u Mije Goričkog i zatim u Nikole Tesle, prvenstveno ne samo zbog stanovnika Tomčevog puta, nego zbog svih koji dolaze na Jodno. Pozitivno poslovanje i stabilnost Autoprometa omogućilo je i razvijanje novih projekata. Kao što je bila recimo Lana i Nina u autobusu, slikovnica koja je na jedan vrlo djeci prihvatljiv, ali rekla bih pomalo i roditeljima, način ljude uči na koji način se u prometu, dakle u vozilu, u autobusu kretati, što je dozvoljeno, što nije. Koliko se ulaže u Autopromet posljednjih godina vidi se i po uređenom krugu tvrtke, ali i radionama s novim alatima. Od 1958. godine, od kad Autopromet postoji, nikada se nije našlo dovoljno sredstava ili snage ili volje da se krug asfaltira. Evo, mi smo to uspjeli prošle jeseni i sad evo čekamo iduće godine Autopromet slavi 70. rođendan. Evo, jedna od rijetkih firmi u Sisku koja je to dugo opstala, ali evo, mislim da je Autopromet sad u sjajnom stanju. No nabavkom novih autobusa nije završeno ulaganje u vozni park Autoprometa, ističe sisačka gradonačelnica. Aplicirali smo na 25 novih autobusa gdje bi subvencija sa strane EU i ministarstva u 100% iznosu, dakle, pokrila troškove i tada bi u potpunosti kompletan vozni park Autoprometa bio zanovljen. No već i ovi novi autobusi uz očuvanje radnih mjesta omogućit će konkurentnost tvrtke na tržištu, ali prvenstveno zadovoljiti potrebe putnika. Grad Autopromet godišnje iz proračuna subvencionira sa 6 milijuna kuna za prijevoz određenih kategorija putnika i nerentabilnih linija, no istaknuti treba i kako je Sisak jedan od samo 8 gradova u Hrvatskoj koji ima vlastiti autobusni prijevoz.